Hrvatska u posljednje vrijeme sve više razvija koncept cjelogodišnjeg turizma. Bogata kulturna baština, raznovrsna gastronomska ponuda, parkovi prirode i događanja prilagođena za svaku sezonu ne čine Hrvatsku samo atraktivnom za ljetni odmor, već za zimske, proljetne i jesenske avanture. Upravo je obitelj Lučić, naš današnji domaćin, pravi primjer kako gostima ponuditi sadržaj i atrakcije tokom cijele godine. Imanje je smješteno u idiličnom zaleđu planine Mosor, a zahvaljujući vrhunskom smještaju i atraktivnim aktivnostima poput raftinga, softbola i drugih sportova na otvorenom, gostima pruža nezaboravno iskustvo tijekom cijele godine. No ono najbolje dolazi do izražaja upravo za vrijeme adventa, kada se imanje pretvara u očaravajuće božićno selo. Tisuće svjećica obasjava krajolik, stvarajući pravu zimsku bajku koja oduševljava posjetitelje svih generacija. Uz blagdansku atmosferu, posjetitelji mogu uživati u tradicionalnim božićnim jelima, glazbi i raznovrsnim sadržajima koji obuhvaćaju lokalnu kulturu i običaje. Kuća za odmor na imanju nije samo smještaj, to je prava oaza udobnosti i tradicije idealna za cijelu obitelj. U njezinom središtu nalazi se prostrani dnevni boravak sa velikim kaminom koji pruža toplinu i poziva na opuštanje uz pucketanje vatre, u šalicu čaja ili čašu vina. Blagovaonica s velikim stolom savršena je za okupljanje uz bogatu trpezu, dok su sobe opremljene toplom posteljinom kako bi svaki gost uživao u potpunoj harmoniji opuštanja i spokojnom snu. Kuća se može pohvaliti i velikom terasom opremljenom grijalicama, idealnom za zimske večeri pod vedrim nebom, gdje gosti mogu uživati u pogledu na zvijezdano nebo ili u svjetlucavim prizorima adventskog sela. Posebna atrakcija je konoba u donjem dijelu kuće, uređena u rustikalnom stilu koja priziva duh prošlih vremena. U konobi se suše domaći pršuti i panceta, čuva vino, stvarajući atmosferu autentičnog lokalnog života. Nedaleko od kuće smještena je stara kuhinja, koja upečatljivo zrači autentičnom atmosferom minulih vremena. Pažnju privlači veliki starinski kamin na kojem se i danas kuhaju tradicionalni specijaliteti, baš kao nekad kad su se jela pripremala polako i s puno pažnje. Miris raštike, suhog mesa i začina širi se kuhinjom i stvara nezaboravan dojam, podsjećajući na jednostavan, ali bogat način života. Gosti ovdje imaju priliku ne samo probati autentična jela, već sudjelovati u njihovoj pripremi, učeći starinske metode kuhanja koji ovu kuhinju čine pravim gastronomskim i tradicionalnim iskustvom. A kad smo već kod domaće i autohtone hrane, svakako moramo reći da obitelj Lučić nudi radionice izrade tradicionalnog poljičkog soparnika koji u njihovom kraju nazivaju zeljanik. Domaćin će vam pružiti jedinstvenu priliku sudjelovanja u procesu pripreme ove autentične delicije, od pripreme tijesta i nadjeva do pečenja na užarenom kominu. Radionice izrade soparnika pružaju ne samo gastronomski užitak, već i nezaboravno iskustvo poznavanja s tradicijom i vještinama koje se prenose generacijama.
Ako želite zakoračiti u prošlost i bolje upoznati običaje ovoga kraja, u neposrednoj blizini imanja nalazi se i zavičajna kuća Gornjih Poljica. Ovaj impresivan muzej vodi posjetitelje kroz povijest, upoznavajući ih sa lokalnim životom stanovništva Boljičke Republike i Cetinskoga kraja. Kroz pažljivo prikupljane eksponate našeg domaćina, posjetitelji mogu poznati običaje, tradiciju i svakodnevnicu ovoga kraja. Od prvih koraka u djetinjstvu, preko značajnih životnih trenutaka, do završetka životnog ciklusa, čime se dočarava duboka povezanost ljudi s ovim podnebljem. Muzej nije samo mjesto učenja, već i snažan podsjetnik na bogatu kulturnu baštinu koja se ovdje s ponosom čuva. Posebna atrakcija je i radionica klesarstva koja gostima nudi priliku da se upuste u svijet tradicije obrade kamena i tako upoznaju s drevnim vještinama klesanja koje su kroz povijest oblikovale lokalnu arhitekturu i kulturu. Na imanju obitelji Lučić nalazi se impresivan zoološki vrt s otprilike 150 životinja, što čini boravak posebno privlačnim za obitelji s djecom. Ovaj mali zoološki raj omogućava posjetiteljima da izbliza upoznaju razne domaće i egzotične vrste, pružajući edukativno i zabavno iskustvo za sve generacije. Uz šetnju među životinjama gosti mogu uživati u prirodnom okruženju, jer zoološki vrt nije samo atrakcija, već mjesto gdje djeca mogu razvijati ljubav prema životinjama, a odrasli pronaći trenutke mira u idiličnom okruženju. Ovo čarobno mjesto nudi beskrajne mogućnosti uživanja u najljepšem i najveselijem razdoblju godine. Blještave svječice, miris kuhanog vina i domaćih delicija koje se spremaju ispred vas na licu mjesta, te raznoliki blagdanski sadržaji stvaraju neponovljiv ugođaj. Dok šetate kroz ukrašeno imanje, jednostavno upijate atmosferu, tako da se svaki posjet božićnom selu pretvara u nezaboravno iskustvo ispunjeno radošću i toplinom blagdana. I upravo je zato božićno selo obitelji Lučić savršen primjer kako kreativnost, trud i posvećenost mogu privući turiste tijekom cijele godine. Ovo mjesto ne samo da oduševljava posjetitelje, nego i služi kao inspiracija drugima u turističkoj industriji. Današnji primjer pokazuje kako domaći turizam može biti atraktivan svih 12 mjeseci, promičući kvalitetu i autentičnost u svim sezonama. Poučeni ovim neobičnim primjerom, učinite i vi da vaš smještaj bude mjesto koje spaja prirodne ljepote, aktivnosti i nezaboravni blagdanski ugođaj.